Medveščak je završio svoj krug, prvi krug u EBL ligi. 9 utakmica, vidjeli smo sve suparnike Medveščaka. Danas je odigrao prije svega u onom dijelu nakon 60 minuta 4-4 protiv možda jedne od najboljih, sasvim sigurno najskupljih momčadi, četverostrukih finalista posljednje 4 godine i dvostrukih pobjednika EBL lige Red Bull iz Salzburga. 60 minuta završilo je 4-4, nakon toga se igra produžetak i onaj zlatni pogodak postigao je Tratnik za Red Bull. To nije poraz, to je jedan bod za Medveščak, 3 pobjede, 3 neriješena ishoda i 3 poraza, troje konačna bilanca Medveščaka, imaju 9 bodova i mislim da domaćini, odnosno Zagrepčani, mogu biti itekako zadovoljni onime što su pokazali nakon ovog prvog kruga natjecanja u EBL ligi. Strelci za Medveščak danas bili su Let, Hečimović, Sendrok i Sertić. Najavljena su i nova pojačanja u momčadi Medveščaka koji još uvijek nije potpuno spreman za ovako vrhunsko natjecanje, tako da u nastavku EBL lige vjerujemo da može doći i do boljih rezultata i do velikih pobjeda. Utorak Medveščak gostuje u Beču, u petak je na programu utakmica protiv Jesenica pod Mežakljom, a u nedjelju sljedeću za tjedan dana ovdje u Dom sportova dolazi mađarska Alba.